Dobar dan, poštovani gledatelji, dobar dan i moje gošće, Morani Pavliković Gruden, potpredsjednici Gradske skupštine i članici HNS-a. Tako je. Zapravo, vi ste tu u funkciji članice HNS-a koja ima zanimljivu inicijativu oko gradskih prostora koje želi dati za 1 kunu, koje je i danas gradonačelnik dosta onako iznenađujuće pohvalio što nije za njega, ali predlažem da za početak vidimo prilog uvodni da vidimo o čemu je riječ. Naravno. U Zagrebu je na tisuće praznih poslovnih prostora u vlasništvu grada Zagreba. Upravo zato pokrenuta je inicijativa Dani otvorenih vrata zatvorenih poslovnih prostora, tokom kojih će građani moći javiti za korištenje odabranog poslovnog prostora. Mi želimo aktivirati sve poslovne prostore u gradu Zagrebu i to za 1 kunu dati građanima, poduzetnicama, malim obrtnicima, svima koji su zainteresirani nek urade ove nakaradne izloge, nek zaposle ljude i nek dobiju na 5 godina mogućnost da se bave djelatnošću. Iako se prazne gradske prostore može vidjeti u svakoj ulici, Kovačević je kao najočitiji primjer odabrao Tratinsku ulicu, koju naziva selom koje ima potencijal, no on je potpuno neiskorišten. Ne zaboravite da je gotovo preko 4000 obrtnika u zadnjih 2 godine zatvorilo svoje obrte. Oni rade, nažalost rade na crno, ne plaćaju nikome ni porez i iz jednostavnog razloga više nisu mogli trpiti toliku presiju financijsku. Naši sugovornici ističu da ne žele biti generali poslije bitke, već žele potaknuti određene promjene u gradu, koji je prema priznanju samog gradonačelnika na rubu bankrota. Grad Zagreb ne upravlja svojom imovinom onako kako treba. To je naglasak ove aktivnosti, mi to upozoravamo godinama, nažalost nisu nas slušali i sad je stvar došla do jednog vrhunca. Dakle, mi želimo pokrenuti stvari da se mogu napraviti. Sve se može napraviti ako postoji želja, volja i ako vlast u Zagrebu zna što radi. Ova vlast nažalost to ne zna, mi to želimo promijeniti. Ukoliko ste zainteresirani za obavljanje neke djelatnosti u gradskom poslovnom prostoru, u narednih 10 dana možete se javiti na broj telefona 01 4852 961 ili na e-mail adresu info@zagreb.hns.hr. Evo, krenula je očito izborna godina, 365 dana je do izbora lokalnih, ali krenulo je zapravo s nekim projektom koji do sad nismo čuli. Non stop u izbornim godinama čujemo svetice koje je jučer gradonačelnik spominjao, pa čujemo Zagreb na Savi, pa čujemo otvorenje vrtića. Pa otvorenje, ali ovo je jedna, ajmo reći, nova inicijativa, dosta zanimljiva, zapravo nažalost nastala za vrijeme gospodarske ove krize. Kako je uopće došlo do takve ideje i pa duže, koliko je ona realno za gledajte, riješiti? Duže vremena, vi, ne samo mi koji se bavimo politikom ili sjedimo u Gradskoj skupštini grada Zagreba, imamo prilike vidjeti koliko je praznih prostora, odnosno poslovnih prostora u gradu Zagrebu. Prvenstveno to se misli na ove koje su u razizemlju, odnosno prizemlju, i da ih nazovem trgovine ili lokali, ajde, to je najuobičajeniji izlaz. Osobno sam otišla na inicijativu mog prijatelja koji me informirao da ih ima puno u Končarevoj ulici i nabrojala sam ih 114 praznih i zatvorenih. To je za jednu ulicu stvarno puno. To je bila nekad poznata radnička obrtnička tako ulica. Tako je, tako, zato sam i otišla nju. Ali vi možete u bilo kom dijelu grada, osim u najužem centru grada koji su Bogovićeva, Cvjetni trg, Varšavska, svugdje vidjeti prazne prostore. No nije da se zapravo ne nude ti prostori. Razgovarao sam sa pročelnikom Mirom Lacom koji je na čelu tog povjerenstva. Da? Oni stalno zapravo raspišuju te natječaje, međutim jako malo se ljudi javlja na te natječaje. Da li je problem zapravo u uvjetima natječaja? Ovako, uvjeti natječaja nisu baš lagani. To je prvo, vi imate određenu cijenu koja se prema djelatnosti koja je registrirana baš za tu adresu koja se objavljuje. Za nju se raspisuje natječaj. U natječaju stoji da možete dobiti jedino ako idete više od onoga što je predloženo u natječaju. I treće, branitelji imaju prednost, prema tome uvijek vam se može dogoditi, ako ste čak i nešto izabrali, da neko koji ima braniteljski status umjesto vas dobije taj prostor. Međutim, nije tako često objavljivanje natječaja. Ja sam recimo prošle godine, 2011. ja sam pratila i bilo je 3 objave i to po recimo 11, 12, najviše 15 lokala. Jeste, rekao je gospodin Lacu da je toga svjestan, ali da je rekao da se baš sad objavljuju više natječaje, međutim kaže da
lijepo je to kad se branitelji jave pa dobe, to je automatski sve, međutim zna se dogoditi da se nitko uopće ne javi pa se dva puta... I to je istina, vi imate u cijeloj toj proceduri, imate mogućnost pregledati prostor i imate mogućnosti upoznati se sa tehničkim uvjetima koji postoje u takvom jednom prostoru i vidjeti koliko su oni kompatibilni s onim što vi želite tamo raditi, jel? Dakle, to su napuštene neke postolarske radionice, neke kišobranarske. Naravno, vremena su se promijenila, danas više niko kišobran ne popravlja, nego svi kupuju nove, prema tome ljudi imaju neke druge ideje za to što bi radili. Ja mislim da je ova akcija koju je pokrenuo HNS vrlo dobra. U prvom redu mi time upozoravamo koliko ih ima praznih i koliko je to zapravo neracionalno ponašanje. Zna neki broj, otprilike. Vidjeli smo nekoliko izvješća o gradskoj imovini, je bilo na skupštini, bilo je na skupštini, ali vi to nemate baš točno pobrojano radi toga, jer neki od tih lokala su u posjedu, neki su u vlasništvu grada Zagreba, a neki su pod sudskim sporom. Recimo, na primjer, imate praznu bivšu knjižaru u Preradovićevoj ulici, vrlo atraktivan prostor u koga ne može niko i ne može čak ni vlasnik se useliti koji je to u povratu dobio, to je Društvo prosvjeta, nego to vam je pod suđenjem i to stoji praznom. Dakle, dio toga je i pod suđenjem, dio je u povratu, dio nije raspodijeljeno sa državom, ne zna se šta pripada državi, ne zna se šta pripada gradu, ali bez obzira na to, kad govorimo o korištenju tih prostora, onda tu ne bi trebalo biti zapreke kad se radi o tom da ne zna se titular vlasništva, da se ne zna ili državno ili gradsko. Ja mislim da i državi Hrvatskoj u interesu da se u prostoru radi. Osim toga, grad Zagreb jako puno plaća pričuvu za te prostore. Prema tome, to ne samo što je prazno i ne donosi nikakav rezultat, nego je to još i opterećenje za gradski proračun. Samim time za jednu kunu se miče to opterećenje. Tako je. Što to znači zapravo osim toga što se gradski proračun manje opterećuje za običnog malog građanina? Za malog građanina to znači da će ta sredstva koja se inače zato troše mogu biti upotrebljena za nešto drugo. Recimo za popravke krovova, za popravke fasada, za pomoć u nekim drugim rješavanjima problema, recimo proširenja parkirališta, da se mala parkirališta rade u nekim dvorištima. Dakle, apsolutno ima šanse da se taj novac preusmjeri. Ono što je bitno, ja mislim da je gradonačelnik danas dobro reagirao na tu ideju. Dosta iznenađujuće od njega. Inače na tuđe prijedloge dosta ovako imao... Čini mi se da je dobro reagirao, međutim tu odluku treba dobro pripremiti. Radi toga da ona ne bude stimulativna za određenu kategoriju ljudi koji danas traže poslovni prostor, ove koje mi pozivamo da se jave na naš telefon ili mail, nego bi ta odluka trebala sadržavati neke elemente koje ne bi diskriminirale sve one koji su prije i godinu dana, dvije ili pet godina iznajmili pod puno težim uvjetima svoje poslovne prostore. I mislim da bi možda trebalo to prvenstveno se orijentirati da se takvi prostori daju mladim ljudima, recimo do 28 godina, ljudima koji tek ulaze u svijet biznisa, recimo mlada frizerka koja ima 19 godina, koja može kupiti taj pribor koji je potreban za rad i treba možda 25 kvadrata i može odmah postati poduzetnica. Drugo, dakle, mlade ljude bi trebalo stimulirati, po meni trebalo bi stimulirati možda žensko poduzetništvo koje kod nas još uvijek nije dovoljno razvijeno. Dakle, ne govorim sad o nekim konačnim rješenjima, nego govorim o onom o čem bi mogli razmišljati. Tu su i invalidi koji bi mogli ući u tu kategoriju favoriziranih obrtnika kojima bi se moglo ponuditi i malih poduzetnika kojima bi se moglo ponuditi upravo takvi prostori. Imate još nešto, a to je tematski možete to postaviti, pa možete reći dajemo prednost proizvodnim zanimanjima.
ne trgovinama, nego proizvodnim zanimanjima. Dobro, vidim da tu imate dosta sad ideja, da su one sve na papiru, da su one konačno rečene u javnosti preko vašeg predsjednika. Tako je. Međutim, kada možemo očekivati neki prijedlog? Da li će to biti prijedlog kluba zastupnika HNS-a na skupštinske klupe? U maniri zapravo cijelo je ove skupštinske većine koju vi tvorite, iako ne formalno sa SDP-om, gdje ste zapravo sa svojim idejama nešto pokrenuli krenuvši od taksija, od spajanja bolnice i sve, ili ćete htjeti se izaći na vlasti, sjesti za stol i pokušati napraviti zajednički prijedlog? Pa čini mi se da bi put trebao biti da u prvom redu mi stavimo na papir sve moguće opcije, onda da se dogovorimo s kolegama u skupštini. Jer mislim da je vrijeme da nađemo neke forme suradnje ili ne suradnje, a onda da idemo s takvim prijedlogom i prema gradonačelniku izvršnoj vlasti i pokušamo se dogovoriti. Ako se uspijemo dogovoriti, to garantira da će veći uspjeh te akcije i to garantira da će brže se realizirati. Ako ne uspijete, ništa vam ne kreći da provedete to. Tako je, da mi idemo s tim prijedlogom. Dakle, ako ne uspijemo sa gradonačelnikom, onda bi morali ići sami. Vi znate da je skupština prije godinu i pol dana, možda čak dvije, donijela odluku o prodaji poslovnih prostora i ta odluka nije suspendirana, ali još uvijek nismo dobili model po kojem bi se izračunavala vrijednost. Zadužili smo gradonačelnika. Ja sam vidjela jedan draft koji je on dao na diskusiju i u njemu ima dosta manjkavosti, odnosno u njemu ima dosta stvari koje još nisu dovoljno transparentne i recimo sama procjena je po tom prijedlogu prepuštena jednom izabranom vještaku. To naravno ne može biti model i mi smo o tom razgovarali. Možda se gradonačelnik i odluči da jednim dijelom ide u prodaju tih lokala, a u drugim dijelom da se ide u tu beneficiranu, da tako kažem, to beneficirano iznajmljivanje za pojedine kategorije ljudi. Do ljeta možemo li očekivati? Ja mislim da da. Na klupama? Mislim da da. Osim ovog predloga, izabrali ste novo vodstvo nakon parlamentarnih izbora HNS. Tako je. Ostaje tu Dragan Kovačević koji se očito osim sa svojom novom dužnosti na državnoj razini bavi i Zagrebom. Sve ideje su bile gospodarstvene. Zapravo, da li HNS zapravo se okrenuo skroz prema gospodarstvenim temama u gradu Zagrebu kako bi zapravo pokrenuo punjenje proračuna, pokrenuo rast zaposlenosti? Da li je to jedan od vaših glavnih ciljeva u ovom mandatu? Pa znate, naš predsjednik stranke, gospodin Čačić, prvi potpredsjednik vlade, preuzeo je ministarstvo gospodarstva i vi vidite iz svakog njegovog nastupa da je on čovjek koji inzistira na razvoju gospodarstva, na razvoju projekata. HNS ima u pripremi dosta tih projekata i mislim da tu neće biti problema da se oni predoče javnosti, da se nađu forme financiranja i da se oko njih okupi sve što imamo pameti i znanja radi toga da bi se oni, da bi se oni realizirali. Jedan od tih projekata je zapravo koji je, ajmo reći, novi način modela je sada i na sjednici skupštine. Danas još nije došlo na, nije još na redu, ali je reč o Klavićevoj garaži, Klavićevoj ulici, koji konačno nakon koliko, 3 godine, koliko ga gradonačelnik zagovara, priča se čak i onom HNK-u ispod garaži, sada ovo da ide se zajedno s RBD-om. Što to znači za gospodarstvo u Zagrebu? To znači puno, a i moram reći za Hrvatsku znači puno gospodarstvo Zagreba. Zagreb je grad najjači po gospodarstvu i vi motor države i vi to morate respektirati. To je sigurno da prvi potpredsjednik Čačić poznaje dobro. On je na koncu konca bio u gradskoj skupštini zastupnik do prije nekoliko mjeseci. Dodo se dosta neaktivan. Da. Ali vratimo se na Klajićevu. Dakle, radi se o garaži ispod srednjoškolskog igrališta. Uz tu garažu koja će brojati 599 garažnih mjesta, planiran je dom mladih, planiran je tunel koji vodi prema Klajićevoj bolnici da djeca, bolesna djeca i njihovi roditelji ne trebaju pretrčavati cestu, nego da mogu kroz tunel doći do bolnice. I tamo je planirana jedna sportska dvorana i planiran je trgovački centar. Dosta ovako puno prostora za gospodarstvenike razne u Zagrebu pri izgradnji. Je. Ono što moram reći kod te garaže koja je bila gotova već 2004. godine kao kompletan projekt bez ovih dodataka, ona je bila gotova kao garaža i taj tunel prema
prema bolnici. Mislim da je došlo vrijeme da apsolutno moramo tu garažu napraviti, jer već kod onog istraživanja se vidjelo da ona prometno najbolje stoji. Vi tu imate ulaz u garažu sa jednog zelenog vala, izlaz iz garaže na drugi zeleni val, dakle nemate zastoja prometa i to će sigurno biti odlično rješenje za spremanje vozila ispod zemlje i za izlazak iz te dubine. Ono što je novo u ovom javno-privatnom partnerstvu, novo je to da EBRD sa sredstvima tehničke pomoći Evropske komisije će napraviti feasibility studiju oko tog projekta i predočiti ju Skupštini. Dakle, to je prvi put da Skupština ima priliku donijeti odluku o početku projekta, zatim ima priliku vidjeti studiju isplativosti, nakon toga ima priliku raspisivanja natječaja, odnosno teksta natječaja, odnosno uvjeta koje mi imamo za grad Zagreb da bi se taj natječaj izveo i da se tim natječajem onda izabere investitora. Meni osobno je jako drago da se ta studija radi. Drugo mi je drago da je taj postupak tako utvrđen. Treće mi je drago da je ta procedura jasna i transparentna i ja se nadam da će se afirmirati upravo takav oblik javno-privatnog partnerstva. U kojim drugim projektima u Zagrebu bi se to moglo dogoditi? Pa ja mislim da bi, ako se taj model pokaže dobar, da bi mi mogli tim modelom raditi uvijek, dakle da uvijek imamo neku studiju koja nama garantira da smo na dobrom putu. Recimo starački domovi, vi ste vidjeli da je to bilo u dnevnom redu, mi nikakvu studiju nismo iza toga imali, imali smo ponudu investitora. Ali znate, tu uvijek ostaje nekako upitno da li je to što je prikazano sa strane investitora baš to zašto bi se mi odlučili? Da li je to najekonomičniji pristup stvari? Ovo ipak garantira jedan bolji pristup, barem tako za sada izgleda. Između ostalog, i kod izbora investitora Skupština će opet imati prezentaciju samog... Ulazi li Skupština sa tim zapravo svima u spone izvršne vlasti? Ipak ste vi predstavnička vlast. Pa ne, ovako. Tu dosta ćete imati puno ingerencija. Ovako, imamo puno ingerencija, ali samo oko kontrole i samo oko praćenja i praćenja transparentnosti projekta i praćenja procedure. Tu smo osigurani. Ali recimo, samim tim, kad bi se mi upetljali u to da kažemo ne, mi hoćemo takvo i takvo arhitektonsko rješenje ili mi hoćemo, mi možemo reći mi želimo natječaj da imate uvjete, ali mi ne možemo određivati kako će taj projekt na kraju izgledati i ne možemo reći nama mi dajemo prednost investitoru A, a ne investitoru B. Dakle, u tom smislu bi mi ulazili u ingerencije gradonačelnika i mislim da to nije ni poželjno ni dobro. Skupština prema novom zakonu ima toliko dobru poziciju što se tiče razvoja grada, što se tiče kontrole postupka, što se na koncu konca tiče kontrole trošenja para, što se tiče formiranja proračuna, da ja mislim da je to sasvim dovoljno posla uz prostorne planove i uz GUP, mi se ne trebamo miješati u izvršnu vlast. Dobro, spomenuli ste kontrolu, vidjeli smo da i Odbor za kontrolu je rekao da grad jako, jako loše sa svojom imovinom gospodari. Ovo što je rekao i vaš kolega Stojak, bilo je tu i zaključak, kako se sjećam, dobro. Tad ste i zadužili gradonačelnika za neka nova izvješća i sve. Da li je zapravo premalo da se za gradsku imovinu jednom godišnje daje izvješće? Po mom mišljenju trebalo bi dva put, ali moram vam reći, mi da dođemo do ovog stupnja, recimo, da se sva imovina popiše, jer nisu imovina samo stanovi i lokali. Imovina su i sportski objekti kojih recimo ima 154 u Zagrebu. Imovina su i zemljišta koja su u vlasništvu grada, a nisu u funkciji. Imovina su i zgrade koje je grad kupio. Imovina je sve ono što ima i holding u centrumu. Dakle,
imovine ima jako puno i mi bi morali o njoj češće raspravljati, upravo zato da bi strateški mogli postaviti šta nam je u kojem trenutku važnije, da tako kažem, da forsiramo. Dakle, da na neki način tražimo partnere, da sami ulažemo u novac, u recimo obradu, proširenje, ekonomiziranje, pogotovo sa zemljištem. To mislim da je važno. Dobro, vidim da imate dosta ideja u HNS-u u oči novih lokalnih izbora. Godinu dana je točno do njih. Hoćete li s tim idejama u svom, ajmo reći, gospodarskom izbornom programu ići sami ili u koaliciji sa SDP-om? Jeste li odlučili? Ja mislim da je HNS spreman ići sam. Dakle, to nije upitno. Mi imamo vrlo dobru ekipu u gradu koja može i gospodarski i što se tiče dizanja komunalne infrastrukture, plinofikacije jugozapadnog dijela Zagreba, prometnih rješenja. Dakle, mislim da to uopće nije sporno. Vidjeli ste i neki dan predstavljen projekt na Savi. Međutim, gledajte, politički mi smo sasvim sigurno bliski opciji centar lijevo. Dakle, tu bi mogli razgovarati o partnerstvu sa SDP-om. Na koncu konca mi smo i bili 2001. do 2005. u partnerstvu i ja sam bila sudionik tog partnerstva i moram reći, kad se danas pogleda na taj period, da je to bio jedan relativno uspješan period, makar smo se dosta suprotstavljali oko projekata, ali to je recimo doba kad smo mi izašli sa POS-ovim stanovima. I ne treba nikad zaboraviti da su Zagrepčani kupovali svoje stanove po 800 eura kvadratni metar. Imate u Španskom i treba pitati te ljude jesu bili zadovoljni i sretni. Naravno da jesu. U ono doba... Ovdje je kuna, nije 800. Hoću vam reći, dakle, ja mislim da smo mi sposobni u jednom partnerstvu ići, tim više što smo u partnerstvu i na državnom razini. Koliko je važno da imate grad i državu zajedno? Znate kako, ja sam vam angažirana politički u gradu od 2001. godine i mislim da dobro poznajem situaciju u gradu. Meni se čini da je Zagreb prevažan i najvažniji radi toga jer sam ga dobro upoznala, jer znam što zapravo znači i znam što je potencijal. Ja mislim da je dobro. Ja mislim da je dobro i da uz jednu dobru podršku i jednu modernu vladu, da tako kažem, bar modernu u gospodarskom smislu, u realizaciji nekih novih projekata, novih formi javno-privatnog partnerstva u kojem neće biti fige u žepu i neće biti muljanja pod navodnicima, mislim da je to dobro za Zagreb i mislim da je to dobro za građane grada Zagreba, da će oni imati ljepši grad, ugodniji život, bolje riješen promet, a to je ono što svi želimo. Samo kratko na kraju vaše ambicije. Želite izvršnu vlast ili vam je ovdje ovo predstavničko je sa ovako visokom funkcijom dovoljno? Ja dosta poznajem i dosta volim predstavničko tijelo. Ja mislim da je gradska skupština jako važna u toj cijeloj demokratizaciji i u sustavu koji mi gradimo i želim da ona napreduje, a samim time volila bi da dam svoj doprinos. Naravno, vi znate da ono što stranka bude odredila i što će biti stvar dogovora, da vam tu nema puno pogađanja. Grupi se morate prilagoditi. Ništa, hvala vam puno. Nadam se samo da ovaj trgovački centar koji ste spominjali u Klajićevoj neće dobiti Todorić i Konzum. Mislim da bi ih malo bilo previše s obzirom na njihove repove i sve, ali to će u nekoj drugoj temi ali biti. Ali znate šta je možda važno? Vezano da će tu biti pošteni natječaj. Znamo da gospodin Bandić jako voli ići gospodinu Todoriću na ruke. Ali znate šta je važno? I ja, važno je recimo u ovom modelu javno-privatnog partnerstva. Tu govorimo o toj kontroli. Ne, ne, samo vam hoću reći, već danas se zna da nema
prenamjene određenih kvadrata prostora u odnosu na povećanje trgovačkog centra. To imate danas u zaključku. To smo imali u slučaju Cvjetni, a imali smo i neke GUP-ove koje su se tako ispravljali, a zapravo su bile izmjene da se gospodinu Todorić jako puno pomogne ovom gradu da širi svoje bogatstvo na nekim tuđim leđima, ali kažem, o tom potom bit će još emisija u kojima ćemo to obrađivati. Hvala vama na gostovanju, bilo je ugodno, što više ovakvih inicijativa zapravo hvale vrijednih, koje je zapravo i opozicija i pozicija pozdravljaju onda. Hvala i vama i ostanite uz naš program, slijedi emisija Svakodnevica sa kolegicom Žganjer Pribičevićem.